Ekipa, danas imamo temu koja pogađa srce navijača Hajduka i svih zaljubljenika u hrvatski nogomet. Zamislite da dođete do vrhunca karijere, na korak od ostvarenja sna svakog igrača, a onda se sve nađe u opasnosti zbog nesretne ozljede. Upravo o tome moramo razgovarati kada je riječ o Ivanu Lučiću. Nakon ozljede u četvrtfinalu Kupa Hrvatske, sljedeći koraci našeg golmana mogli bi odlučiti ne samo njegovu budućnost u Hajduku, već možda i dugo priželjkivanu priliku da obuče dres hrvatske reprezentacije. Situacija je osjetljiva. Lučić je bio stalna, super pouzdana snaga za Hajduk i iz sezone u sezonu postajao sve značajniji u prvenstvu. Nije pretjerano reći da se istaknuo kao jedan od najboljih golmana Supersport HNL-a. Rame uz rame s važnim imenima, do te mjere da je već kucao na vrata reprezentacije. No sada, s ovom ozljedom, njegov san o nastupu za Hrvatsku doveden je u pitanje. I navijači Hajduka su na oprezu. Ipak, Lučić je jako voljen i jedan je od temelja sigurnosti u timu. Da zamijeni Lučića, Gennaro Gattuso je rekao da vjeruje u Lovru Kalinića, ali navijači nisu zaboravili onaj kiks protiv Lokomotive, zar ne? Mnogi se pitaju hoće li Kalinić moći zadržati istu dosljednost i sigurnost koju je Lučić pokazivao. Greška u ovom trenutku mogla biti skupa i taj pritisak samo povećava napetost. Situacija postaje teža, a navijači su podijeljeni između poštovanja Gattusovog izbora i straha od onoga što bi moglo uslijediti bez Lučića na golu. Novinar Tomislav Juranović bio je jasan o važnosti Lučića za ekipu. Istaknuo je da je Lučić najkonzistentniji igrač prvenstva i upravo zbog toga njegov izostanak s gola zabrinjava toliko. Činilo se kao da je sve posloženo kako bi Lučić dobio priliku u reprezentaciji, možda čak kao treći golman. Ali s ovom ozljedom pojavljuje se ogromna neizvjesnost oko njegova povratka. Koliko će biti van terena? Hoće li se vratiti na vrijeme da održi taj briljantni niz i nastavi trku za reprezentaciju? Naravno, Hajduk i dalje ima solidne šanse za nastavak napredovanja u Kupu Hrvatske, ali gubitak Lučića ostavlja veliku sjenu sumnje. Ta nesigurnost ne utječe samo na ekipu, već i na samog golmana, koji je bio u izvanrednoj sezoni. Navijamo da se brzo oporavi i vrati u punom sjaju. Uostalom, vidjeti Lučića u reprezentaciji bilo bi ponos ne samo za Hajduk, već i za cijelu hrvatsku publiku. Zato se pretplatite na kanal kako biste nastavili pratiti ovu priču izbliza i ostavite svoje mišljenje. Mislite li da će Kalinić moći ispuniti očekivanja? Očekujemo vas u idućim nastavcima.